I za nekoliko trenutaka pogled puca na najveće gradilište u gradu Otočcu, a i šire. Danas se ne radi ništa, bager miruje, rovokopač, pardon, ali stavljena je ograda. Navodno je stavljena još prošli tjedan, evo pogledajte. Ograđeno. Ne može unutra više niko. Tako da imam povijesne snimke. Kad sam sjedio i prošao s autom. I to je to. Evo ovo tu još stoji. Kao inat nekome ova zemlja, ali nema veze, meni ne, ja ću proći. Ja prođem tu rijetko, tako da ne znam zašto je to tako. Lika teče pun kapacitet, ima vode za sve. Za stare i mlade, za sve generacije ima vode.